Isak i Reveka koji su opisani u Starom Zavjetu su slika Hrista i crkve. Neću sada ulaziti u sve detalje na osnovu kojih bi potvrdio to poređenje jer sada samo želim istaći sljedeće. Reveka je kao zaručnica putovala ka Isaku sa ciljem da mu postane žena. Tako je i crkva trenutno zaručnica koja će postati žena Hristova. Možemo mi reći da je crkva već žena u nadvremenom smislu, međutim, budući da se to unutar vremena još nije ostvarilo, trenutno smo u ulozi zaručnice, jer se još nismo fizički sreli sa Gospodom. Čitajte 2. Korinćanima 11 i Efescima 5 da biste našli potvrdu ovih riječi. 1. Mojsijeva, glava 24, stih 65. Jer bješe upitala slugu, ko je onaj čovjek što nam poljem dolazi u susret? A sluga bješe odgovorio, to je moj gospodar. Stoga ona uze pokrivalo i pokri se. Kada je Rebeka izdaleka vidjela da joj neko ide u susret, ona je pitala ko je to, a sluga joj je rekao da je to njegov gospodar. A kada je ona to čula, uzela je pokrivalo i pokrila se. A kakvu duhovnu poruku nađoh u tom događaju? Šta bi u duhovnom smislu značilo to da se Reveka pokrila i to baš u trenucima prije nego se prvi put licem u lice vidjela sa Isakom? To je odlična slika koja ukazuje na vjernike i njihov otpad od vjere, to jest otpad od milosti, što se, kako je i najavljeno, događa pred samo uznesenje, to jest pred sami susret sa Gospodom. Dakle, vjernici su, zaručnica, jel tako? A vidimo da se Reveka, to je zaručnica, pokrila. Dakle, Rebeka je stavila pokrivalo, a šta je pokrivalo prema Novom Zavjetu u 2. Korinćanima glavi 3 stihovima 13-16? Pokrivalo ukazuje na Mojsijev zakon, a služba zakonu je služba smrti i osude, o čemu čitamo u istom poglavlju u prethodnim stihovima. A vjernici su u svom novom identitetu umrli tom zakonu prema Rimljanima 7. Ali ako se vjernici koji i jesu opravdani, na primjer, stave pod zakon da bi se time opravdali, oni time otpadaju od milosti, to jest otpadaju od vjere prema Galatima 5.4. Eto, toliko za ovaj video. Slava Gospodu Isusu Hristu. Amin.